Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Novom Pazaru u saradnji sa službom za borbu protiv terorizma identifikovali su i pronašli dvojicu učenika jedne osnovne škole starosti 12 i 13 godina koji su, kako se sumnja, u prethodnom periodu slali mailove da su postavljene bombe u osnovnim i srednjim školama na području Novog Pazara kao i u jednom marketu. Policija je sa dječacima obavila razgovor u prisustvu roditelja i o svemu obavijestila više javno tužilaštvo u Novom Pazaru i Centar za socijalni rad u ovom gradu. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Novom Pazaru protiv roditelja dječaka podnijete su prekršajne prijave zbog postojanja osnova sumnje da su učinili prekršaj propuštanje dužnog nadzora nad djetetom. Inače, nakon prijava o postavljenim bombama, svi učenici, zaposleni i građani su evakuisani i pripadnici policije su izvršili pregled objekata i utvrdili da je svaka prijava bila lažna. Pripadnici policije dodatno su pojačali prisustvo u školama i zonama škola kako bi učenici i svi zaposleni bili još bezbjedniji i, kao i do sada, odmah će postupati po svakoj prijavi i u saradnji sa nadležnim institucijama preduzimati sve mjere i radnje.